U prometnoj Dubrovačkoj ulici Ruđera Boškovića nalazi se galerija i atelje slikarice Jadranke Munitić-Mihajlović. Kada iz stare kamene jezgre renesansnog grada zakoračimo u taj njezin prostor, kao da ulazimo u bajku neke izmaštane povijesti, svijet kazališta, kostima i svjetlosti. Mjesto je to slučajnih susreta, prijateljskog druženja i emanacije kreativnosti. A moj prvi dodir sa slikama je bio Sebastian. Ali to je jako kratko trajalo i bolje što je kratko trajalo, jer to više nije bio Sebastian ko prije. I tako da sam ja napustila Sebastian i otvorila svoju vlastitu galeriju. I radila sa svim slikarima u Hrvatskoj, ali onako najveći moj nekakav trofej. To je bio Bajica kojeg sam najviše promovirala jer se to meni strašno svidjelo. Odmah sam prepoznala tu Dubrovačku školu, iako nikad u životu prije nisam te njegove slike vidjela. I organizirala sam moju izložbu i u Sponzi i moje galerije Homa. Tog kolorističkog kruga zadnje kojega možemo smatrati u liku Dulčića, Masle i Politike više nema, ali postoje drugi slikari koji su u tom obliku manje ili više usvojili određene formalne karakteristike unutar slikarstva i krenuli korak dalje u neke različite svoje stilistike, ali ono što je bitno da umjetnici imaju svoju oblikovnu vrijednost. I Jadranka Munitic je od slikara koji nemaju formalno likovno obrazovanje, a istini za volju malo ih je od dubrovačkih slikara imalo, ostvarila možda najviše od suvremenih umjetnika amatera. Radeći mnogo godina u dubrovačkim galerijama, Jadranka je živjela sa slikama drugih umjetnika. U njima je uvijek nastojala pronaći neko vlastito poimanje motiva i stvaralačkog izričaja, te se konačno sama posvetila slikarstvu. Koristeći inventivnu tehniku koju je i zaštitila, postigla je sve željene luminiscentne efekte na svojim slikama. Prisjećajući se Andersenove, Djevojčice sa šibicama, slikarica je prve radove ostvarila omotima bombona, sporivom za oživljavanjem onih dragocjenih trenutaka djetinjstva, okićenog bora i darova. Ta moja prva slika koja je bila, ona je, bila sam sretna tu noć kad sam, su bili neki papirići na stolu od bombona, tih crvenih božićnih listića, nečega. I kad je ta slika ispala, ona je jako, ne mogu ni reći za koliko se je napravila, nisam ispavila ništa jer sam osjetila da je to to. I ona je jako kratko nestala, dok su poslije ove iza nje, dosta truda su mi odnijeli. Ali ona je nastala preko noći. I to je ogromna slika bila koju nije bilo lako napraviti. U stvari se ispunila moja životna želja koja je uvijek bila ono u podsvijesti. Ono, laganije nisam je nosila. Nisam mislila da će se nikad ostvariti. Na svojim je prvim slikama Jadranka koristila pretežno crvene, žute i narančaste valere, stvarajući time ugođaj topline ljetnog dana na Stradunu. Također, karakteristično za te slike je i korištenje impastnih nanosa, posebno u detaljima na slici poput mjeseca ili zvonika. Ove slike odišu živom energijom slikara, iskrenošću, spontanošću i gotovo djetinjastom zaigranošću. Tu su i djela rađena širokim potezima špatulom s motivikom mediteranskog primorja. O tim je prvim radovima zapisao dr. Tonči Šitin. Na tragu Dulčića ili Bajice, slikarica kreira svoje intimne atmosfere koje su samosvojna interpretacija grada, ali i ljudi koji u njemu žive i neviđeni od nas gledaju nas očima prozirna smaragda neba ili mora. Vrsnoća, autoričine perceptivne moći s metaforičkim konotacijama i sasvim konkretnim i iznenađujućim slikarskim rezultatima
predstavlja je kao već formiranu umjetničku osobnost koja progovara iz sebe i bez potrebe da ikoga imitira. Posebno u prvom ciklusu slika ona pokušava, tada još kao relativno mlada umjetnica, zapravo prikazati jednu toplinu boja, ona potencira tu toplinu boja i s druge strane vrlo slobodnim namazima kista na velikim formatima ostvaruje sebe. S druge strane, Jadranka Munitic pokazuje jednu uronjenost u dubrovački ambijent, dakle to je ambijent u kojemu je ona rođena i prema tome nesumnjivo je da u motivici njezinih radova zapravo mora svoje mjesto pronaći dubrovački knežev dvor, svoje mjesto mora pronaći sponza, svoje mjesto mora pronaći dubrovački zvonik. To su motivi koje Jadranka Munitic živi, koje osjeća i koje naravno na svojim platnima onda i prezentira. Nastavak prethodnim slikama su radovi pretežno bijelog i plavog kolorita, ali jednake motivike. Ponovno susrećemo dubrovačke vedute, tvrđavu Svetog Ivana, staru gradsku luku i zvonik. Na ovim je slikama autorica ostavila prostora tonskim prijelazima, pa u plavim poljima nalazimo mnogo valera. Prozori na tvrđavi Svetog Ivana postavljeni su u ritmičnome nizu, stvarajući time likovnu igru na monumentalnom motivu slike. Dakle, nakon svoga prvoga ciklusa, koji je bio u svojoj suštini vrlo topao, Jadranka Munitic prelazi u jedno zahlađenje boja i rekao bih da vrlo obilno koristi plavu i bijelu boju, prema tome možda bismo mogli taj ciklus nazvati i plavo-bijelom fazom. Ono što je njome bitno jest motiv umjetnički doživjeti i umjetnički ga prikazati, ali u isto vrijeme naravno naglašavajući onu svoju ambientalnu pripadnost Dubrovniku. Dominantni stilski smjer u njenom slikarstvu određen je slikama u pretežno crvenome koloritu. Riječ je o aplikacijama na platnu koje služe umjesto podslikavanja, a preko kojih dolazi kolorit. Slikarica ih potom dorađuje zlatnim linijama kojima supstituira elemente crnog grafizma. Najčešće je riječ o velikim formatima koji mogu obuhvatiti mnogostrukost različitih prizora koje slikarica želi uvrstiti u jednu sliku. Također, veliki format joj omogućuje da postigne ritmičnost na slikama ponavljanjem nekog motiva ili detalja. Motivika ovih slika u mnogome se naslanja na Dubrovnik i njegove vizure, ali posjeduje i orijentire prema mnogo raskošnijim arhitekturama. Brodovi su neizostavni motivi jer su život i more i pripadnost ambijentu slikarici imanentni. U vizurama Dubrovnika Jadranka vrlo često posjeduje jasan fokus slike motivom kojeg smješta u središte kompozicije, većinom ukrupljenom. Tako su tu tri volta u starom dubrovačkom portu ili arkadne strukture izmaštanog prizora. Na slikama nalazimo jasno naglašenu okomicu, često postignutu gradskim zvonikom. S obzirom da imam restoran u starome gradu, ja svaki dan nekoliko puta se skalavam nizbužu i vidim Jadranku u ateljevu kako radi. Ja sam oduševljen njezinim radom, njezinim slikama i otvarajući novi restoran vidio sam da bi mogao plemeniti svoj lokal sa tim njezinim izuzetnim slikama. Kad smo postavili te slike, one su sjele fantastično. Gosti imaju tako dobre reakcije jer su mi rekli da ne uživaju samo u hrani koju mi serviramo, nego uživaju i u pogledu na te slike i otkrivaju jednu ljepotu našeg grada na jedan drukčiji način. I ja sam presretan da u svom objektu mogu imati njezin rad, njezine slike i podijeliti tu svoju radost sa mojim dragim gostima. Crvena i plava boja pojavljuju se u čitavom nizu tonova, od iskričave crvene do bordo, od svjetlo plave do gotovo crne. O tome je napisao likovni kritičar Tonči Šitin.
Dubrovačka zdanja od Kneževa dvora, katedrale, Lovrijenca do vrata Otpila, Straduna ili Luke sa starim karakama zabilježena su u trenucima sumraka, ranih zora, u ugođajima kolorističke euforije ili impresionističkih treptaja plavičastih i tirkiznih tonova ili zlata koje se krije u dubinama oltarskih niša, poput zvijezda i mjeseca koji plamte visokim intenzitetom. To su stvari boje koje su iz naših muzeja, koje sam ja prenijela na te slike. To je to bogatstvo zlata, crvenilo, narančastom. To je sve moje djetinjstvo, to je sve moja podsvijest. Ta raskoš gdje sam ja to mogla kod dijete doživjeti, tu eksploziju boja, tog šarenila, tog u stvari kiča koji je bio izvoran i lijep. Ono u čemu je napravila korak dalje u odnosu na mnoge druge umjetnike, to je da se ona ne opterećuje faktografijom. Ona jednostavno ne želi da da pored tog Svetog Ivana bude jedan prazan zid, kako to zapravo jest, nego ona pored njega stavlja kupolu katedrale, na njega naslanja tri također karakteristične arkade staroga arsenala. Ima dosta kao prvo baroka i te neke venecijanske kičene gotike u tim slikama. I ono što je vrlo važno, određene scenografičnosti. Motiv nebeskoga zaštitnika Svetoga Vlaha prisutan je na ovim slikama bilo kao djelić barjaka, dio arhitekture, ili ponegdje utisnut u kompoziciju kao simbolički prikaz. Rad nijednog dubrovačkog slikara, pa tako ni Jadrankin, ne može se zamisliti bez Svetoga Vlaha. Ona je kao dijete gledala te procesije i one su ostale kao jedan od vrlo značajnih motiva. Ona slika barjake Svetoga Vlaha, slika biskupe sa naravno pastoralnim štapom, sa križem, baldahine i Svetoga Vlaha onako minijaturnog negdje uklapa u svojim slikama. Moje mjesto sam ja sama sebi našla u slikarstvu. To je i naš likovni kritičar Tomo Šuljak meni jednom prilikom rekao, gledajući tu te moje slike, pogotovo procesiju. Ali ja mislim da je pokojni Dulčić nama svima približio na jedan način kako da se likovni izrazimo. Naprimjer, njegovo ono malo vijeće, gdje su ti likovi dosta izobličeni, nisu pravilni. Ti likovi su meni pomogli kod mojih likova, koji su dosta različiti, ali mi je negdje dao neku smjernicu da te ljude napravim ja u procesiji. Budući da joj je galerija u staroj gradskoj jezgri smještena uz samu sinagogu, jednu od najstarijih u Europi, slikarica je odala čast toj tradiciji u nekoliko svojih slika. S jasnim asocijacijama na procesiju barjaka stvorila je kulturnu i slikarsku poveznicu, dinamiziranu ritmičnom izmjenom elemenata i kolorita. Svemu što je do sada naslikala, mahom u tehnici akrila, tempera ili raznim kombinacijama, slikarica je pristupila velikom uzbiljnošću i dovoljnom umjetničkom strašću, namećući se široj sredini ne samo čudesnim talentom, već i stalnom željom za učenjem i savladavanjem metjerskih zamki. Ja sam kod dijete volila gledat, na primjer, te židovske filmove gdje su oni bili s kapicama, uopće nisam znala pa je pojam židova. I to mi uvijek bio izazov, ajme, kako su ti ljudi čudni, kako to rade, usitno šute po tim malim radnicama. I na kraju ja stvarno završim už tu židovsku ulicu. To je sve sudbonosno. I onda sam krenula i prvo sa procesijama i barijacima. I kako sam stalno išla gore u sinagogu, uvijek mi je nešto trebalo. Tako sam vidjela i one tore koje su iz 13. stoljeća, ima ih iz 13. do 17. stoljeća, koje su stvarno prelijepe i koje su jako slične našim barijacima.
I tako sam počela i njih radi i stvarno ti ljudi su bili oduševljeni s tim mojim radom jer ga nikad nisu ni vidjeli nigdje. I tako sam pravila i njihova židovska vjenčanja sa baldahinima. Bijegom u mline, pored Dubrovnika gdje ima atelje, Jadranka teži prirodi i njenim vizualnim mijenama, kao i doživljajima koje priroda pobuđuje u slikaru. Sve je te boje i ugođaje iz uglova svojeg djetinjstva, brojnih muzeja, memorirane drangulije ili sjajne staniole u kojima su bili bomboni od cukara, onu razuzdanu dionizijsku vedrinu naspram teških sjena svojega rodnog grada, Jadranka amalgamirala u fizionomiju svoje vedute, koja se približava lirizmu i idiličnosti koja je bliska malom ambijentu koji je u sebi zatvoren i sam sebi dovoljan. Njezine su slike preživjela ljepota kamenog grada, koji se stalno nameće kao motiv i kulturološko-povijesna senzacija idealizirane Arkadije. Cjelokupna vizija života koja je u najužoj vezi sa specifičnim kolorizmom. Bježim jer sam prvi put ovdje našla mir. I ovdje sad tek počinjem stvarno raditi. Jer sam radila u gradu ateljevu i još ću uvijek ja radim u mom ateljevu u ulici. Jer mi je blizu, jer ipak ne želim izići iz grada. Jer grad ima svoj draži i sve to. To je taj grad koji ja slikam i od kojeg ne mogu pobjeći. Ali sam pobjegla malo od ljudi da mogu naći sebe i da mogu naći taj mir, pogotovo kad radim velika platna. Svakome slikaru naravno potreban mir da bi mogao raditi, da bi se ona vreva dana stišala i zapravo sublimirala u određene stvaralačke impulse kojima nastaju slike. Tako i Jadranka ide u taj svoj atelje u mline, koji je predivan, gleda na more i otoke i ona tamo zapravo stvara kada pobjegne iz grada. Svaki slikar, pa tako i Jadranka Munitic, traži svoje mjesto pod suncem. Slikari ga traže u pripadnosti stilu, slikari ga traže u motivici i svaki od njih želi biti prepoznatljiv na određeni način. Smatram da je Jadranka Munitic uspjela da u dubrovačkoj tradiciji i dubrovačkoj ambijentalnosti prikaže svoja djela na jedan nov, imaginativan i kreativan način. I to je u konačnici ono što svaki umjetnik želi postići i želim joj na tome čestitati i reći da ima jedno zasluženo mjesto u dubrovačkom slikarskom krugu. Kada se nad grad spusti noć i upale ferali, Jadranka želi novom slikom zadržati ocjaje minuloga dana. Zraka svjetlosti ferala na zidu ili mjesečev ocjaj uskoro će postati jedan od njenih luminiscentnih kolažiranih dodataka slici preko kojih će nanijeti boju. Tako će slikarica na svojim platnima sačuvati trenutke sjećanja i doživljaja Dubrovnika. On će postati dio memorije, kazališne osjećajnosti i romantizirane percepcije umjetnika prema voljenome motivu. Mi ćemo pak sa sobom ponijeti slikaričin doživljaj svijeta oko sebe, te ga usvojiti kao vlastiti. Dok hladnoća nadolazeće zime polako prodire u stoljetni kamen, ove će nas slikarske bajke svojim optimizmom, ljubkošću i lepršavošću nastavljati oplemenjivati u danima zime. U izmaštanom svijetu Jadranke Munitic svi su uvijek dobrodošli, a iz njega mogu ponijeti svjetlucave bajkovite doživljaje.